Bog svima, jeste li znali da Nzita ove godine slavi 10 godina svojeg djelovanja? U početku smo planirali napraviti veliku proslavu za naše klijente i partnere, međutim, s obzirom da je godina otišla u jednom čudnom smjeru, odlučili smo napraviti nešto pametnije i korisnije. Spajamo naš rođendan i blagdan. Kako? Na sljedeći način. Za svaki prodani aparat u 12. mjesecu donirat ćemo 100 kuna udruzi Neven iz Đakova. Zato i jesmo večeras ovdje. Udruga Neven iz Đakova već 47 godina pruža pomoć djeci s posebnim potrebama i njihovim roditeljima. Oni uistinu čine čuda za svoje članove. Odlučili smo zajedno s vama učiniti malo čudo za njih i ovoga Božića izmamiti osmijeh na njihova lica. Ova akcija je ujedno i uvertira 2021. godinu. Jedva čekamo da vam ispričamo što se planiramo raditi sljedeće godine i kako ćemo pokušati zajedno svijet učiniti puno boljim mjestom. Neka naš 10. rođendan i ovaj Božić budu zaista posebni. Hvala vam što ste s nama.